Što je stadi četiri raka prostate? Stadi četiri raka prostate je napredni rak muške prostate koji se proširio ili metastazirao na druga područja tijela. Rak prostate je najčešći kod muškaraca starijih od 55 godina, a na rizik utječe napredovanje dobi, genetska predispozicija i visokokalorična dijeta. Općenito se smatra neizlječivim u ovom naprednom stadiju, iako su dostupni mnogi tretmani koji usporavaju rast raka, produljuju život i poboljšavaju ukupnu kvalitetu života. Rak prostate je kategoriziran po stupnjevima u rasponu od 1 do 4 faze. Rak prostate u fazi 1 uključuje male tumore u prostati za koje se smatra da se ne šire agresivno, a drugi stadij uključuje veće i ili agresivnije tumore koji još uvijek ostaju unutar prostate. Ra kategoriziran kao stadi 3 proširio se kroz kapsulu u oko prostate i moguće u sjemene mjehuriće. Stadi 4 raka prostate proširio se dalje nego u trećoj fazi, na drugi organ ili strukturu tijela, poput limfnih čvorova, mjehura ili kostiju. Mogućnosti za liječenje raka, prostate faze 4 su različite nego za ranije stadije bolesti. Kirurgija za uklanjanje prostate, koja je uobičajena za rak u ranijoj fazi, obično nije učinkovita u fazi 4. Koristi se samo ako tumori uzrokuju probleme kao što su obstrukcija protoka urina. Većina bolesnika s rakon prostate 4 stupnja liječi se s više različitih metoda liječenja, a neke sudjeluju u eksperimentalnim kliničkim ispitivanjima novih tretmana. Hormonska terapija je prva linija liječenja raka, prostate četiri stupnja. To uključuje ili blokiranje ili uklanjanje muških hormona potrebnih za rast umora, bilo putem lijekova ili operacijom za uklanjanje testisa. Radioterapija, koja uključuje korištenje zračenja radi uništevanja stanica raka, često se koristi kao terapija u kombinaciji i s hormonskom terapijom. Većina karcinoma prostate konačno nastavlja rasti čak i nakon hormonske terapije, pa onda može biti potrebna kemoterapija. Muspojave liječenja mogu se uvelike razlikovati po težini. Važno je izmjeriti rizike i koristi svakog tretmana. Vrlo stari i muškarci i muškarci s drugim ozbiljnim bolestima mogu odbiti liječenje osim ako se pojave simptomi kao što su bol jer nuspojave liječenja tih bolesnika hormonima, zračenjem ili kemoterapijom mogu uzrokovati značajne probleme. Bolje vjerojatnije je problem u bolesnika s rakom prostate u četiri stadiju nego u bolesnika s rakom u ranom stadiju, osobito ako je rak zahvatio kosti. Upravljanje boli je važan dio brige za te pacijente. Savjetovanje za pacijenta i njegovu obitelj vjerojatno će biti korisno za opću dobrobit i kvalitetu života.